Dobar dan, dobro vi meni došli u novi videoklip. Ukoliko već niste, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Kliknite na to dugme subscribe i kliknite na to zvonce, označite da dobijate sve notifikacije, kako bi uvek bili obavešteni o svakom novom videoklipu koji izlazi. I naravno, obavezno mi napišite dole u komentaru vaše mišljenje o tema koje obrađujemo. A mi sad idemo u videoklip. Već nekoliko dana evropskim medijima širi se vest kako je Prigožin ušao u ozbiljan konflikt sa Vladimirom Vladimirovićom Putinom. Šta se tu stvarno dešava? Da li je stvarno tu konflikt i zašto se PMC Wagner povlači iz Ukrajine? Šta se tu stvarno desilo? Da li je stvarno istina da nemaju dovoljno municije, da je ozbiljan problem i da je zavladao konflikt, da više neće Ruska federacija i sam predsjednik Vladimir Vladimirović Putin da pomaže PMC Wagneru ili ti orkestru koji je napravio jako izvanredne rezultate u samom Bahmutu i koji je pokazao da je spreman uvek da se suoči sa bilo kakvim neprijateljem i da jednostavno dokaže da su stvarno specijalci. Radi se o jednoj totalno drugačijoj priči koju vam naravno neće evropski mediji servirati, a to je da je Vladimir Vladimirović Putin u jednom momentu stvarno zbog svih obaveza oko organizacije nekih drugih stvari zaboravio na PMC Wagner i da su oni tražili municiju. Prigožin je rekao ukoliko ne bude dobio municiju pri početku mjeseca maja da će se PMC Wagner ili ti orkestar povući iz samog ukrajinskog tla ili ti Bahmuta, da jednostavno ostavit će sve ruskoj vojsci pošto oni imaju dovoljno municije. O nikakvom konfliktu se u stvari tu nije radilo, već jednostavno nisu imali dovoljno municije za svoju vojsku. Tada je Vladimir Vladimirović Putin naredio kroz ministra odbrane da se automatski dostavi municija PMC Wagneru kako bi oni mogli da nastave dalje sa svojom specijalnom operacijom. I naravno posle dostave PMC Wagneru municije od strane Ruske federacije krenula je kontraofanziva, ali na ukrajinsku armiju, gdje su pokazali da mogu dosta da urade i da jednostavno su nezaustavljivi. Koliko god se pričalo o PMC Wagneru, izostavljaju se dosta bitne informacije, a to je da je PMC Wagner sa svojih 5 do 10 hiljada vojnika uspeo da porazi vojsku koja je 4 do 5 puta bila veća nego sami oni i da je Bahmut bukvalno služio kao mašina za mlevenje mesa, da su se PMC Wagnerovci pokazali na terenu kao stvarno specijalci koji ne znaju šta je strah, koji idu napred i pokazuju svakoga dana da sve su jači, bolji i opremljeniji i naravno da njihova igra celu koju oni kako tako zovu uspjeli su da sprovedu na bahmutskom tlu. Oni su bili jako bitan faktor samoj Ruskoj federaciji u čišćenju Bahmuta. Bahmut je konačno pao u ruke Ruske federacije, u ruke PMC Wagneru i zahvalnice idu tome svemu PMC Wagneru. Sada je isplivala vest da se do 1. juna PMC Wagner povlači iz Ukrajine i iz Bahmuta. Što stvarno stoji iza toga svega? PMC Wagner je uradio jako dobar posao. Nema nikakve veze sa bilo kakvim konfliktom između Vladimira Vladimirovića Putina i šefa PMC Wagnera Prigožina. Već se radi o tome da su oslobodili Bahmut, ono što je bio njihov primarni cilj, i da je došlo vrijeme da se odmori vojska. Zamijenit će je Čečeni, koji su naravno tu sve vrijeme da podržavaju Rusku federaciju i rusku vojsku. Stoga priče o tome da je PMC Wagner ili ti Prigožin ušao u konflikt sa Vladimirom Vladimirovićom Putinom i da u stvari PMC Wagner ili ti Prigožin ide iz Bahmuta baš zbog toga što je ispao konflikt su netačne. Evropski mediji opet šire laži i opet pričaju o stvarima koji nemaju veze sa vezom. Stoga nemojte da verujete sve ono što se čuje. Jednostavno, vojski je potreban odmor. Radili su naporno, dosta njih je izgubilo nažalost živote, ali su uspjeli da sami ceo Bahmut obaviju, da ga jednostavno preuzmu i da vrši se naravno sada kontrola nad Bahmutom od strane Ruske federacije. Govorilo se o kontraofanzivi, govorilo se o nekim specijalnim raketama, govorilo se o mnogo tome čemu, ali se ništa od toga stvarno nije desilo. Vidjeli smo da je Rusija uz pomoć svojih hipersoničnih raketa Kinjal uspela da pogodi ciljeve ili mete gdje je municija bila stacionirana, koju je dobila ukrajinska vojska za kontraofanzivu protiv Ruske federacije nad Bahmutom. Ali ipak je i to Rusija uništila, gdje jednostavno je pokazala da znaju sve ciljeve, da znaju šta se dešava i da su u svakom momentu spremni da odgovore. Ovo je ono što sam ja našao i što sam dobio iz prve ruke. A vi, šta vi mislite o ovome svemu? Da li je stvarno konflikt između Prigožina i Putina ili ipak ova druga verzija ima smisla? Da su završili svoj posao i da jednostavno odlaze na zasluženi odmor neko vreme i da će naravno nastaviti dalje da napadaju i da rešavaju zadatke koji su zadati od strane Ruske federacije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, zajedno na čelu sa svojom vlašću, dokazao je još jednom da jednostavno ne zna kako se treba voditi država. Kao opozicija ne želim da napadam, niti ne daj Bože da urgiram na nešto, ali samo želim da iznesem činjenice. Kosovo više nije kako bi trebalo da bude. O čemu se tu tačno radi? Sever Kosova, sve više poruka dobijam, sve više slika, je obavijen u šiptarskim zastavama. O čemu se tu tačno radi? Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zvanično je rekao da on nije ništa potpisao, da on ništa nije dao kao svoju saglasnost i da će taj nemački-francusko sporazum da bude totalno odbačen, da u stvari ništa od njega neće biti implementirano. Iz tog razloga zato što zajednica srpskih opština nije formirana. I tu je slagao, zato što nam je Miroslav Lajčák rekao da ukoliko zemlja pristane da sama razgovara o tom sporazumu i uđe u taj sporazum, da jednostavno se smatra de facto da je taj sporazum i potpisan od te zemlje, iako nigde Aleksandar Vučić nije stavio zvanično potpis. Da je cijela istina toliko strašna i toliko de facto, kako bi neki ljudi rekli, vidimo danas da na severu Kosova više predsjednici opština nisu Srbi. Da se više ne ori srpska zastava, nego se ori albanska i takozvana samoprozvane Republike Kosovo. Vidimo ono što se stvarno dešava. Samo slep ovo sve zanemariće. Govorit će kako opozicija i dalje laže, kako smo mi sve izmislili, dok dan danas nikome nije dodeljeno u poslaničkim klupama ili ti u Skupštini Republike Srbije tačan dokument šta je u tom nemačko-francuskom sporazumu, također i građanima Republike Srbije. Svi nagađamo, niko ne zna šta je potpisano. Aleksandar Vučić je dao primjer da će to pokazati opoziciji, ali da ne smeju da šire informacije i da ne sme da izađe van vrata Skupštine Republike Srbije. Stoga, zapitajte se koliko ćemo još dalje ćutati na ovo sve što se dešava i da jednostavno ovu izdaju potvrđujemo. Ne kapitulaciji, da mora Srbija da se probudi mora i jednostavno da shvati nama nema niko bolji od nas samih. Nemojte biti ni za jednu partiju, ni za ovu, ni za onu. Nemojte sebe politizirati, niti glasati za ljude koji jednostavno uništili su ovu zemlju. Glasajte za sebe. Vlast je izabrana od strane naroda, narod je država i vi odlučujete šta će stvarno biti u vašoj zemlji. Stoga razmislite koliko u stvari ovo sve nema smisla i dokle će Srbija biti lagana zemlja, varana od strane ljudi koji ne znaju kako se stvarno rukovodi zemljom i koji ne znaju kako stvarno treba da izgleda jedna vlast. Hvala svima koji ste pogledali videoklip, pišite mi dole vaš komentar što vi mislite o temu koju smo obradili, a mi se vidimo u sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav!